Oni su gore nestrpljivi. Kreni pa je. Natrag, polako. Oni se dole gore. Ma kad oni misle da ko zna šta se dole dogodilo već. To je to. A i dogodilo se dole. Dogodio se narod, a? Da, dogodio se narod. Ovo je degutantno. Ove cipele. Ovo ovako. Stop. Okay. Soljo. Pali svjetlo. Čekaj, štrik da mu primi. Dečki, pokazuje mi da je kraj pri kraju. Točno što nam treba. A dobro, glavno da smo i ovo. Znaš kaj hladno je. Daj, baterija se tu. No ko je me paja? Pa to me paja, nije tam paja. Paja, povuci malo svoj štrik. Stani tu malo. Gle, blata. Snimamo, Davor. Ti prve utiske. Pa kaj, puno je, užasno je puno kostiju. Ugasimo lampu. Ja mislim da uopće nije prevara kad su rekli da je, nemam, na desetine hiljada. Kad sam ja na jednom komadu od možda, ja ne znam, pak 3 puta 2 metra nabrojao pred 100 ostataka lubanja te more. Kako zna sama pećina? Pećina je zapravo tipična jama, međutim je dno bi trebalo biti ravno. Na ovome tragičnom mjestu spominjemo se svih žrtava ratnog bezumlja, svih sinova i kćeri koje je dao Žumberak u prošlome ratu i svih onih koji počivaju na ovoj zemlji domovine i ovom Žumberku, bilo krivi, bilo nedužni, a iznad svega svih onih koji su pali kao žrtve ratnog bezumlja bez suda i bez presude. Neka im bude vječni spomen, a nas vjernika neka bude ovo molitva za njihove duše i da se nikada više ne ponovi ovakvo zlo, da poteče nevina krv nedužnih ljudi ili ljudi bez suda. Spomenut ćemo ih se u molitvi. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim.
i navedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Kad bi se neke stvari mogle razumijeti i oprostiti. Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amin. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada je vazda vijeke vjekova. Spomenut ćemo se i svih zločinaca koji su možda bili zavedeni i učinili zločine, i za sve one koji su prouzročili ratne nevolje i patnje i stradanja, za njihovo obraćenje. Ako su pomrli, neka im Gospodin oprosti ako su nehotice učinili kakvo zlo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svadanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, I svjetlost vječna svjetla njima. počivali u miru. Amen. Vječna ja pamjat, vječna Ti ljudi idu. pamjat, vječna ja pamjat. Da ostaješ opet za Pavla. Ne, ovdje onda. I sad se to dogodilo, na primjer, da ti ljudi idu, a da ih uopće televizija ne snima.